Najpitomiji dio otoka Krka, tamo gdje je šumovita obala vijuga u nedogled, destinacija s najromantičnijim zalascima sunca, to je Malinska. Krase i prekrasne plaže, one počinju uz rajsku cestu koja povezuje Malinsku i Njivice, a završavaju iza malog ribarskog mjesta Porat, na najdužoj otočkoj Lungomare šetnici u duljini od 10 km. Bilo da se radi o uređenim gradskim plažama ili onima zaklonjenih od pogleda, sve ih veže kristalna čistoća mora. Ako ste ljubitelj vodenih sportova, ponuda je velika. Vožnja pedalinama, mogućnost istraživanja podmorja i škole ronjenja, te najam čamca za obilazak prekrasnih uvala dostupnih samo morskim putem. Želite li upoznati povijest Malinske i saznati zanimljivosti o mjestu, svakako posjetite prekrasan Dubouk, interpretacijski centar maritimne baštine, koji je sagrađen u Malinskoj na rivi, gdje je nastala duboka i snažna veza Dubašnice i mora. Raskošan i zanimljiv postav obogaćen je audiovizualnim sadržajima, koji će vam pružiti pravi doživljaj i na inovativan način predstaviti identitet Malinske. Na području Malinske i Dubašnice uređene su prekrasne šetnice uz more i unutrašnjost. Možete šetati stoljetnim maslinicima, koji ovdje ponosno stoje vjekovima, kao suputnik u životu otočana. Kušajte veličanstveno maslinovo ulje, koje još nazivaju tekuće zlato, bez kojeg se ne može zamisliti mediteranska kuhinja, što je ujedno i najbolji suvenir koji možete ponijeti sa otoka Krka. Volite li biciklirati? Na pravom ste mjestu. Više od 50 km biciklističkih staza privlače turiste tijekom cijele godine. Od staza uz more do stoljetnih hrastovih šuma i maslinika u unutrašnjosti, male visinske razlike idealne su za sve uzraste. Tijekom boravka u Malinskoj možete posjetiti zbirku i samostan Svete Marije Magdalene iz 15. stoljeća u Portu, staru seosku kuću Dubašljanske baštine u Bogovićima, izgrađenu polovinom 19. stoljeća, te na taj način zakoračiti u prošlost ovoga kraja. Restorani i ugostiteljski objekti u Malinskoj i njenoj okolici čuvaju i razvijaju primorsko-ribarsku tradiciju ovoga kraja uz pomoć svoje bogate gastronomske ponude koja se temelji na plodovima mora i zemlje. Kušajte tradicionalne šurlice, domaći pršut i najpoznatiji ponos krčkih vinara, autohtonu sortu vina Žlahtina. Želite li provesti svoj odmor i snova u Malinskoj, birajte smještaj po vašoj mjeri. Hotelski i privatni smještaj oduševit će vas svojom ponudom. Posebnost su mali hoteli visoke kategorije s vrhunskom uslugom, luksuzne vile s bazenima, apartmani, kuće za odmor te mali obiteljski kampovi. U Malinsku ćete doći kao gost, a otići kao prijatelj. Dobro nam došli!